Pa gledajte, u zadnjih nekoliko tih situacija obilježavanja, obično bi se meni postavljala pitanja je li zajednički vijenac, ko ćete li skupa i tako dalje. Jučer, MUP, niko ništa, nijedno pitanje. Dakle, imate predsjednika države koji se uopće nije očitovao dan državnosti. Na danu koji je dan državnosti bio 90-ih i dan državnosti koji smo vratili prije 2 godine, koji je lani bio s nama, ne znam, pola programa na Mirogoju, kasnije se nije pojavio niti ovdje na Markovom trgu, niti na svečanom koncertu. Ignorirao je svečani koncert u subotu. To se u normalnoj evropskoj državi događa jednako neko teško bolestan, pa da ne može doći. To se inače ne događa. Dakle, to su pojave ponašanja, vrsta voluntarizma koju, kao inače što postoje dvostruki kriteriji koje smo vidjeli u ovoj kampanji, praćenja pojedinih opcija ili kandidata, nekome toleriraju, a nekome ne. I to ćemo sad jasno govoriti. Ja ću sad imati agendu vrlo jasno govora o tome što se nekom tolerira, a drugome ne. Ovo je jedan takav primjer, dakle, po meni je sramotno za njega da nije niti čestitao dan državnosti. To što on o tome misli, govori više o tome kako on gleda na poštivanje hrvatskih zakona. To vam je ista stvar kao i nepoštivanje procedure zakona o sudovima pri izboru, odnosno predlaganju predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda. Tako da, tu imamo jedno sasvim različito poimanje onoga što je konačnici, on je isto rođen u Zagrebu kao i ja, mogao je biti ovdje danas na nagradama grada Zagreba, pa ga nema. Ja sam kao rođeni Zagrepčanin koji voli ovaj grad, koji tu dolazi u stalno i dolazit ću u buduće bez obzira koja opcija vladala gradom Zagrebom. Dakle, postoje neki trenuci gdje moramo biti na visini onoga što su naše temeljne vrijednosti i što su konačnici obveze ljudi koji su na dužnosti.